Europski tjedan ICT zanimanja i digitalnih kompetencija usmjeren je na podizanje svijesti o nužnosti stalnog unapređenja informatičke pismenosti i digitalnih vještina za poslove u današnjem digitalnom društvu. Obilježava se u više od 35 europskih zemalja, među kojima je i Hrvatska. Vedran Hodalj prošle je godine završio informatički studij na Tehničkom veleučilištu u Zagrebu. Nezaposleni mladić saznao je za e-skills tjedan čije aktivnosti iskoristio kako bi naučio ispravno napisati životopis i predstaviti se potencijalnim poslodavcima. Završio sam informacijske tehnologije, a baš je u ovo vrijeme puno se priča o tom kak je područje informacijskih tehnologija, znači ljudi su jako malo vremena provode na burzi, a eto, to me najviše potaknulo, da dođem ovdje i možda saznam nešto novo. Europski tjedan ICT zanimanja i digitalnih kompetencija održava se svake godine. Ove je godine održan u više od 35 europskih zemalja, a prvi se put uključila Hrvatska. Visoka škola za primijenjeno računarstvo Algebra i Fakultet elektrotehnike i računarstva iz Zagreba na posljednjoj su e-skills konferenciji u Briselu proglašeni za nacionalne koordinatore programa. U suradnji s partnerima osmišljeno je 15 aktivnosti kojima se željelo doprijeti do studenata, mladih stručnjaka, poduzetnika i poslodavaca s porukom važnosti informatičkih vještina i stalnog obrazovanja. Prvi dan tjedna je bila konferencija o ICT zanimanjima i zapošljavanju u ICT sektoru koju smo radili u suradnji sa Hrvatskom udrugom poslodavaca, gdje su prezentirani rezultati istraživanja i gdje smo vidjeli da i ove godine ICT bude donekle rastao, znači očekujemo čak 56% firmi će zapošljavati nove ICT stručnjake. Nakon toga radili smo konferenciju koja se zvala Nove tehnologije zanimanja budućnosti u suradnji sa Hrvatskim zavodom za zapošljavanje. Konkretnije htjeli smo vidjeti kako tehnologije utječu na radna mjesta koja nisu u IT-u, dakle u turizmu, prodaji, proizvodnji, distribuciji, medijima. Tijekom e-skills tjedna održana je i radionica za razbijanje stereotipa kako je zapošljavanje u sektoru informacijsko-komunikacijske tehnologije isključivo muški posao. Učenicima srednjih škola pružena je mogućnost da steknu svoj prvi besplatni Microsoftov certifikat. Zadnja održana radionica Hoću posao imala je za cilj polaznike naučiti ispravno napisati životopis te kako se predstaviti potencijalnim poslodavcima koristeći nove tehnologije. Veliki odaziv pokazao je koliko su ovakve akcije dobrodošle. Inače podupiremo ovakve projekte. Na portalu Moj posao prošle godine imali smo povećanje od 11% oglasa u IT kategoriji za razliku od 2010. Programer je inače jedno od najtraženijih zanimanja i inače podupiremo razvijanje znanja i vještina mladih osoba. Radna mjesta izmijenjena su zahvaljujući novim tehnologijama. Do 2015. godine u Europi će nedostajati oko 400.000 IT profesionalaca. Kako bi mladima omogućili što kvalitetnije sudjelovanje na domaćem i europskom tržištu rada, tijekom travnja bit će nastavljena akcija stjecanja jednog od 2 ponuđena besplatna Microsoftova certifikata za srednjoškolce. Plan je certificirati do 1000 učenika. Završna svečanost Europskog tjedna ICT zanimanja i digitalnih kompetencija održana je u Kopenhagenu. Na njoj su podijeljene nagrade za najbolju uporabu novih tehnologija u obrazovanju, sigurnosti, sportu, istraživanju i poslovanju. Donesena je i Kopenhaška deklaracija u kojoj su nove tehnologije označene kao ključno sredstvo za osiguravanje konkurentnosti, produktivnosti i rasta Europske unije. Posebno je naglašena posvećenost cilju prema kojem svi europski građani trebaju biti opremljeni i obrazovani za sudjelovanje u digitalnoj ekonomiji 21. stoljeća.